neće promijeniti. Vidimo, evo sad sam pratio najnovije vijesti, ruske snage ulaze u Kijev. Dakle, ono što sam ranije rekao, too little too late. I ono što me užasava je na što je predsjednik Rusije Putin spreman. Dakle, cijeli svijet to gleda i postavljam opet još jedno pitanje. Što je Zapad naučio od zadnjih 30 godina od kad se dogodila slična sudbina hrvatskom narodu? Dakle, i tada su donosili deklaracije, osude, čak su im je trebalo dosta vremena da prepoznaju ko je žrtva i ko je agresor. Danas barem to mogu brzo donijeti, međutim, mislim da moramo se suočiti sa istinom, a ta istina je da će biti jako teško vratiti stanje kao prije dva dana i to nas čeka. Još jednom ću reći da živimo u opasnom svijetu, da mi smo od početka pozdravili ulaganje u obrambene resurse, bilo je glasova u Saboru koji su kritizirali vladinu odluku o nabavi vojnih zrakoplova, prema tome vrijeme pokazuje da smo bili u pravu. Što se tiče Ukrajine, ja sam rekao da izražavam najdublju potporu i solidarnost s tom zemljom i Hrvatska mora biti spremna konkretno pomoći od primanja izbjeglica. Dobro da je vlada odobrila ovu pomoć jučer. Međutim, mislim da će gorko osjetiti ovu rusku, zapravo imperialističku politiku koja je dalje na snazi. Jako me brine što srpski predsjednik Vučić još nije jasno osudio što se događa, to nije dobar znak, to je gotovo neshvatljivo da ta zemlja pretendira sutra biti članica Europske unije, a gledamo svi što se događa u Ukrajini i šuti, i šuti. Prema tome, to je jasna poruka i nama, da jednostavno budemo svjesni svog okruženja, nema prostora za wishful thinking, da naši političari budu nekim iluzijama, nego da pače ta šutnja sa srpske strane budi sumnju u njihove namjere. Kažete, teško će se vratiti u stanje prije dva dana, sankcije očito po vama neće biti toliko djelotvorne, neće uopće, i ova deklaracija je zapravo nekakva simbolična potpora. Kako vidite dalje razvoj situacije, što bi zapravo trebala Europa učiniti? Gledajte, podsjetit ću gledatelje na neke momente koje su prethodile ovom užasnom trenutku danas. Dakle, Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija su 1994. godine uvjerile Ukrajinu da se odreknu nuklearnih oružja, da je unište taj nuklearni potencijal koji bi mogao danas služiti kao sredstvo odvraćanja Rusije od ovakvog vojnog pohoda. Prema tome, greške su učinjene i moramo biti svjesni odgovornosti velikih sila za ovo stanje. Jučer američki predsjednik Biden je izgledao prilično anemičan, pomalo izgubljen, prema tome to su vrlo loši znakovi i Putin sve to promatra i vidi. Prema tome odluke imaju posljedice i Hrvatska mora biti svjesna da i sankcije će i trebati vremena da djeluju, ali će imati posljedice i na naše gospodarstvo. Jesu li te sankcije uopće dovoljne što su uvedene i sa strane Amerike, Velike Britanije i sada? Nisu dovoljne. Mislim, za ukrajinsku državu nisu dovoljne. Dakle, to je jasno. Opet prekasno reagiramo i još jednom bih rekao da ovo nije iznenađenje. Mnogi govore danas da kako se ovo događa u 21. stoljeću. Ovo se priprema mjesecima. Dakle, ne smijemo biti naivni, pogotovo političari na vrhu moraju biti svjesni da živimo u svijetu gdje mnogi gledaju i promatraju ponašanje drugih i što slijedi. Možda Kina će imati, past će na pamet komunistima u Kini da preuzmu Tajvan. Što je sljedeće? Dakle, svi promatraju što se događa, ponašanje Amerike i drugih sila i Hrvatska mora tu preuzeti onaj mali dio odgovornosti koje imamo, biti svjesni svog okruženja. Još jednom ću reći da gorko je da Zapad gotovo ništa nije naučio od zadnjih 30 godina. Čini se da se odustalo od ukidanja SWIFT-a, ali to preblago sad. Kako? SWIFT nije se odustalo. Gledajte, evo, ja ću podržati svaku oštru mjeru prema Rusiji, međutim, kažem, činjenice na terenu govore da će to biti prekasno. Mislim da
osuda i deklaracija ukrajinski narod puno koristi neće imati, nažalost. Tako da još jednom ću reći, hrvatski narod je sličnu sudbinu imao kad gledam narativ Putina i način kako opravdava ovo što čini, podsjeća na retoriku Slobodana Miloševića. Prema tome, to je realnost i Evropa, rekao bi, nažalost pokazuje i dalje tu jednu slabost da nije spremna zapravo preuzeti, poduzeti odlučnije i odvažnije poteze.